gospođo predsjednice apsolutno podržavam usvajanje strogog zakonodavnog okvira koji bi dokinuo primjenu ove mučne prakse na teritoriju država članica europske unije. no svjesna sam unaprijed da ćemo imati problem i s najboljim mogućim zakonodavstvom a taj problem je praktična primjena. ona će zahtijevati veliku odlučnost država članica od kojih se mnoge zasad bezuspješno bore protiv ove prakse na svom teritoriju. zaustavljanje genitalnog sakaćenja žena u europskoj uniji kao politika od javnozdravstvenog značaja ne smije biti izolirana mjera već dio šire politike integracije manjinskih skupina u europska društva. ne smijemo smetnuti s uma da je upravo problem prilagodbe integracije tih skupina razlog zašto one vrlo često preferiraju običaje iz država svog porijekla u odnosu na zakone svoje nove domovine. države članice ovdje će konačno morati podvući crtu i jasno dati do znanja da unatoč kulturno vjerskoj heterogenosti moderne europe nitko nije iznad zakona.